Odluka Vlade Republike Srpske o vršenju provjere tačnosti podataka prilikom prijave prebivališta na teritoriji Republike Srpske objavljena je u službenom glasniku ovog bosansko-hercegovačkog entiteta. Ovim činom sporna odluka je postala pravosnažna i stupila je na snagu danom objavljivanja. Na naš upit da prokomentarišu objavu odluke u službenom glasniku iz Ureda visokog predstavnika nam je rečeno da OHR od političkih stranaka očekuje da pristupe dijalogu kako bi se riješilo pitanje prebivališta na konstruktivan način. Pitanje prebivališta je regulisano državnim zakonom i na tom nivou ga treba i dalje regulisati te rješavati sporove. Izuzetno zabrinjavaju jednostrani potezi drugih nivoa vlasti o osjetljivom pitanju prebivališta. Narodna skupština Republike Srpske je prije 2 sedmice ponudila vremenski period za rješavanje pitanja prebivališta na državnom nivou. Dakle, postoji prostor za pronalaženje rješenja na državnom nivou koje nikoga ne diskriminira i koje se jednako primjenjuje u cijeloj Bosni i Hercegovini, stav je Ureda visokog predstavnika. OHR mora poništiti odluku Vlade Republike Srpske. Ukoliko to ne učini, uslijedit će apelacija Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine protiv ove odluke. Odlučeno je to na današnjoj sjednici predsjedništva Stranke demokratske akcije. U ovoj stranci su razočarani i novim blokadama evropskog puta Bosne i Hercegovine. Predsjedništvo SDA osuđuje odluku Vijeća ministara BiH da zatraži odgodu nastavka strukturalnog dijaloga Bosne i Hercegovine i Evropske unije, te pozdravlja odlučan odgovor Evropske komisije da takva odgoda nije prihvatljiva. Dakle, umjesto da pojednostavljujemo stvari, mi uporno kompliciramo stvari. I entiteti, i kantoni, dakle i cijela teritorija Bosne i Hercegovine je naravno predstavljena u državnim institucijama, u parlamentu i u Vijeću ministara. Predsjedništvo SDA odbacuje nastojanje vlade entiteta RS da naprotiv ustavan i antidejtonski način reguliše pitanje prijave prebivališta. To je jasno nadležnost države, a nije entiteta. Zahtjeva se od OHR da odmah reagira i suspendira sve odluke entitetskih institucija po ovom pitanju. Pričekat ćemo još par dana da vidimo reakcije OHR-a i međunarodne zajednice koje su zaista postale mlake i neprihvatljive. Pozivamo ponovo i policiju u RS-u i građane u RS-u i organe vlasti u RS-u da ne ulaze u prostor protuzakonitog. Dakle, građani nisu dužni pokazati ništa osim identifikacionog dokumenta, a zatim ćemo vjerovatno ići i ka Ustavnom sudu. O odluci Vlade Republike Srpske općenito ćemo govoriti za nekoliko minuta. Gost dnevnika bit će Emir Suljagić, koordinator građanske koalicije 1. mart. A predsjedništvo Stranke demokratske akcije u nastavku sjednice razgovarat će i o kadrovskim promjenama. Jedno od novinarskih pitanja odnosilo se i na smjenu Bakira Alis Pahića s pozicije člana kadrovske komisije. Odnosno, da li je predsjednik stranke Sulejman Tihić tražio da se ta odluka skine iz dnevnog reda? Da li je gospodin Tihić upoznao sa tematikom večerašnjeg predsjedništva i da li je poslao SMS u kojem je tražio da se nikom ne smijenio? Nije. Meni nije poslao takav SMS. Ja sam sa gospodinom Tihićem u 2 navrata razgovarao u vezi sa tom temom, poznao ga sa problematikom i kazao mu, ako ima sugestiju u vezi sa time, da mi to javi. Dakle, nije predsjednik Tihić u punom kapacitetu. Čovjek se bori s teškom bolešću, tako da možda neke teme koje su za nas i prevažne, za njega i više i nisu toliko važne. Dakle, 2 puta sam razgovarao u vezi s time, u vezi sa ovim problemom s gospodinom Tihićem, ali nisam dobio precizan stav u vezi s tim, upoznati s problemom.